Himan Duhu Svetomu. O dođi, stvorče duše svet, pohodi duše vjernika, poteci višnjom milosti, u grudi što ono stvori ih. Ti nazivaš se tješitelj, blagodat Boga Svevišnjeg, studenac živi, ljubav, plam i pomazanje duhovno. Darova 7 razdaješ ti, prste desne očeve od vječnog Oca obećan, ti puniš usta besjedom. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, u nemoćima tjelesnim potkrepljuj nas bez prestanka. Dušmana od nas otjeraj i postojani mir nam daj, ispred nas idi i vodi nas da svakog zla se klonimo. Daj Oca da upoznamo, i Krista, Sina njegova, i u te duha njihova da vjerujemo sveudilj. Sva slava Ocu vječnomu, i uskrslome Sinu mu, sa tješiteljem presvetim nek bude sada i uvijeke. Amen. Molitva. Dahni u mene duše sveti, da moje misli budu svete. Pokreni me duše sveti, da moj posao bude posvećen. Privuci moje srce da zavoli samo ono što je sveto. Zaštiti me, duše sveti, da mogu uvijek biti svet. 9. dan. Duše sveti, zaklinjem te, obasjaj moj razum jasnom svjetlošću koja će služiti meni i svima koji se meni budu obraćali i koja će utvrditi moj slabi duh darom ljubavi i snage. Božanski posvetitelju, vodi me prema planini svetosti, stalnim vježbanjem u strpljivosti i poslušnosti tvojim nakanama. Ti si svetost i ja. Ti trebam omogućiti da živiš u meni, udovoljavajući tvom nastojanju prema savršenstvu. Božanski obnovitelju, obnovi sve, odagnaj zlo. Svaku opasnost, svaku zloću, obnovi u meni se, sve čisto, sve sveto. Božanski životvorče, dušo duše moje, daj mi snage da svjedočim i uvijek zajedno s tobom slavim Božanskog Sina, da živim za njegovu slavu i umrem u njegovoj ljubavi. Božanski darovaoče, daj mi svoje darove da razmatram Boga u svjetlu njegova tajanstva, da shvatim pravu vrijednost života i stvari, da sve ljubim čistom ljubavlju, kao u nebu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Sada izmolimo litanije Duhu Svetom, koje se nalaze u opisu videa.